Merkat menoša mali čuvar pustinje. Merkat je sisavac iz porodice mungosa, poznat po svojoj znatiželjnoj prirodi i uspravnom stavu. Živi u sušnim predjelima pustinje Kalahari na jugu Afrike. Hrane se uglavnom insektima, ali ne zaziru ni od manjih sisavaca, guštera, zmija i jaja. Budući da su djelomično otporni na otrove zmija i škorpiona, često love i te opasne plijenove. Vrlo su društvene životinje. Žive u kolonijama koje broje oko 30 jedinki. Njihove podzemne jazbine povezane su složenim sustavom tunela s više izlaza. U leglu se obično nalaze 4 mladunca koji se rađaju gluhi i slijepi. U prirodi merkati žive do 8 godina, dok u zoološkim vrtovima mogu doživjeti i do 12 godina.